samo ovdje iskoristiti, budući da to nije pitanje, a jako je bitno, osvrnut ću se na programski, ja bih ga nazvao programski i strateški govor Vladimira Šeksa, koji je zapravo dao naputak HDZ-ovcima kako će se ponašati u ovoj kampanji. Poručujem toj protuhrvatskoj protuhi da mi u oporbi, posebno mi u Mostu, nismo protuhrvatski ološ, da je on taj koji je surađivao sa UDBOM, da je on taj koji je bio operativna veza UDBE pod kodnim imenom kolega, jer kada je Most napravio najsnažniji ilustracijski potez u povijesti Hrvatske, kada smo otvorili komunističke arhive, izašao je dosje koji je potvrdio da je Vladimir Šeks surađivao sa protuhrvatskim komunističkim režimom i sa UDBOM, da je to čovjek koji je uhićivao, transferirao, locirao hrvatske generale i da nam on sigurno neće pričati o hrvatstvu. Isto kao što nam HDZ-ovci sada u kampanji neće pričati o kršćanstvu, stranka koja uvodi rodnu ideologiju u hrvatske zakone, koju čak kritizira i liberalni papa Franjo, zbog koje bi trebali biti u najmanju ruku ekskomunicirani iz crkve s obzirom zašto glasuju i što promoviraju u hrvatskom društvu, da nam oni drže lekcije o hrvatstvu i kršćanstvu, ta vam igra, gospodo, drugovi, suradnici UDBE neće proći. Ako ćete vi ići žestoko, mi znamo ići i još žešće.